Poštovane, srdačan pozdrav i dobro nam došli u prvu ovogodišnju učionicu. Nadam se da ste se lijepo odmorili. Prije svega vam želim sve najbolje u ovoj 2021. godini. Snijega je palo, pa oni koji vole snijeg vjerujem da su iskoristili naše obližnje dijelove naše županije za skijanje i sanjkanje, grudanje. A 18. siječnja ste trebali sjesti u školske klupe. Međutim, ipak je Primorsko-goranska županija u dogovoru sa ravnateljima odlučila da nećete tako brzo u klupe, ali ćete krenuti sa nastavom. Pa za početak, evo, što smo doznali od pročelnice upravnog odjela za odgoj i obrazovanje Primorsko-goranske županije, Dite Stilin. U razgovoru i dogovoru sa ravnateljima osnovnih i srednjih škola, znači školska godina, odnosno drugo polugodište, započinje 18. siječnja. Niži razredi osnovnih škola će doći u škole, viši razredi će biti na online nastavi, kao i učenici srednjih škola. Ja ću se također pridružiti čestitkama svima onima prosvjetarima, učenicima koji su skupljali konkretno u osnovnoj školi Milan Brozović Kastav školski pribor za pomoć djeci u potresom pogođenom području. Odaziv je bio velik i škola grada Rijeke i škola Primorsko-goranske županije. Napunjena su dva kombija, jedan je išao u Petrinju, osnovnu školu Dragutina Tadijanovića, drugi u Sisak, u Crveni križ i u osnovnu školu Ivana Gorana Kovačića u mjestu Gora. U školski pribor išle su i poruke podrške naših učenika svojim vršnjacima na području Banije. Također i prije smo izvijestili da su i učenički domovi Primorsko-goranske županije prikupili tri kombija deka, higijenskih potrepština i hrane. A upravo su krenuli upisi u prve razrede osnovne škole, pa je prilike čuti i na koji način i gdje se u stvari trebate javiti, kako će se to sve odvijati, doznala je Adrijana Košta. Upisi u prve razrede osnovnih škola provodit će se od 25. do 29. siječnja. Očekuje se nešto manji broj prvašića nego ih je upisano prošle godine. Podatak je da će ih biti negdje cirka oko 50-ak manje, ali to konačnu brojku ćemo znati kad završimo kompletan upisni postupak. Roditelji su znači u zakonskoj obvezi dužni prijaviti dijete u školu prema upisnom području. Primorsko-goranska županija osigurala je 2,5 milijuna kuna za financiranje 80 pomoćnika u nastavi i u drugom polugodištu tekuće školske godine. U tijeku je postupak javne nabave za gradnju sportske dvorane Medicinske škole u Rijeci. Ako ne bude žalbe ili poništenja natječaja, vjerujemo da ćemo ovo proljeće otvoriti to izuzetno važno gradilište. Izrađen je i investicijski elaborat za dogradnju osnovne škole u Rabu procijenjene vrijednosti 12 milijuna kuna. Gradilište osnovne škole Jelenje Dražice ide svome kraju, izvode se unutarnji obrtnički radovi, također vani kreće se sa asfaltiranjima igrališta, krajem prvog mjeseca stiže oprema, krajem drugog mjeseca daćemo zahtjev za tehnički pregled. Dovršetak ove investicije vrijedne 40 milijuna kuna očekuje se tijekom ožujka, 7 mjeseci prije roka. A mi ćemo sada upoznati osnovnu školu San Nicolo ovdje u Rijeci. S obzirom su krenuli prijave za upise u prve razrede, možda evo niste znali za ovu školu što ona nudi, a napravili su jedan lijepi video. Ujedno pozivam sve vas koji možda ste u vašim školama napravili svoje videe s kojim upoznajete evo, možda buduće vaše školarce sa onima što nudite, da nam ih dostavite pa ćemo ih mi u našoj učionici i objaviti. A evo sada upoznajmo školu San Nicolo ovdje iz Rijeke. Muzika.
Evo, nadam se da ćemo prvom prilikom, kada to bude moguće, posjetiti ovu školu i bolje upoznati njihov rad. Imali smo prilike već kroz našu emisiju upoznati dio kolektiva, učiteljice i učenike. Međutim, ipak je to drugačije kad se uđe u sam razred. Ali kako ni učenici, dakle, ovi stari neće moći, doduše mlađi hoće, naše kamere za sada još ne smiju u škole. Ali ono što možemo ostvariti, to su gostovanja u našem studiju, pa evo prilike da vam predstavim i naše današnje goste, odnosno gošće. S nama su Ana Jantulek, psihologinja u društvu Naša djeca Opatija, i Antonija Katić, inače volonterka u društvu i voditeljica bajkaonice, inače studentica predškolskog odgoja. Srećan pozdrav, dobro nam došla. Hvala. Povod vašeg dolaska je ono što ćete činiti već od sutrašnjeg dana. Dakle, održavat ćete radionice s djecom i pružati psihosocijalnu podršku djeci iz područja pogođenim potresima, i to upravo u Opatiji. Tako je, u našim prostorijama društva Naša djeca Opatija dva puta tjedno, utorkom i četvrtkom u jutarnjim satima, ćemo održavati kreativne radionice za djecu. I te kreativne radionice za djecu će se biti, znači, likovno-literarni programi, bajkaonica, to je pripovjedanje priča, igre i svašta nešto lijepo smo pripremili. S obzirom da ste pripremili program, onda je za pretpostaviti da imamo na našem području, dakle, osobe koje su došle iz Sisačko-moslavačke županije i sada će neko vrijeme morati boraviti na našem području. Kontakte koje ste ostvarili, evo, možda jeste li s njima i razgovarali, vidjeli na koji način i oni žele da im pomognete, jer je to u biti jedna vrsta pomoći. Mi smo u biti dan nakon potresa, već 29. prosinca, organizirali akciju Darujmo srcem, u kojima smo skupljali igračke, likovni materijal, školske potrepštine za društva Naša djeca Petrinja i Sisak. I u biti oni su nam dali nekoliko kontakata obitelji koje su već ovdje smještene. I prošli tjedan smo dio donacija odnijeli u hostel Darma, gdje će psiholog Armin Hadžić, on je sa područja iz društva Naša djeca Petrinja, i on će u biti održavati radionice s djecom u hostelu Darma za obitelji koje su ovdje smještene. Konkretno u Lovranu i Opatiji ima nekoliko obitelji koje su ovdje došle u privatni smještaj, i njih smo kontaktirali putem Crvenog križa, i eto, sutra ćemo se prvi put s njima susresti. Za sad je upisano 6 djece, znači potrebno je najaviti se prije dolaska na radionice. A koja je dob na pitanje? Od 3 do 8 godina za sad. S obzirom da onda niste s njima konkretno još razgovarali, ne možete ni vidjeti... Sutra se prvi put susrećemo. Kakve su posljedice u stvari, dakle, ostavile sve ono što su proživjeli na tom području. Tako je. No, ipak želja je pomoći. I tekako je nužno. Sa strane psihologa možete možda bolje to i objasniti. Svaka trauma i stres koji se dogodi i tekako utječe na odrasle, ali i djecu. Koja, mi ćemo reći, djeca to vrlo brzo zaborave ili oni to znaju, ali oni to isto tako proživljavaju ili potiskuju. Nijedno ni drugo, s jedne strane, nije dobro. Treba to, dakle, ipak izložiti, proći možda sa stručnom osobom koja će, evo, možda im na neki način pomoći da s time mogu dalje živjeti. Svakako, slažem se s time. Znači, stručna osoba je itekako nužna i potrebna, i u cijeloj Hrvatskoj su se organizirali timovi psihologa koji pomažu obiteljima i koji su išli na teren i uz organizaciju i posložili se, organizirali se. U društvu Naša djeca, kao što znamo, od uvijek postoji pomoć i savjetovanje, psihološko savjetovanje za roditelje i za obitelji i djece s našeg područja. I uvijek smo se uključivali u svim tim kriznim situacijama sa psihološkom pomoći, a naravno taj razgovor stručan je jako bitan. Naravno da je bitno i obuhvatiti cijelu obitelj, jer roditelji imaju veliku ulogu kako će razgovarati s djetetom, kako će sada te nekakve snage koje imaju iskoristiti za daljnji tijek, razvoj situacije, da se gleda, ajmo,
budućnost na jedan onako pozitivan način, odnosno da se vide što nam je dobro u trenutno, u čemu možemo vidjeti nešto dobro. Jer sigurno je ono što je na početku je taj stres, šok, nevjerica i može ostaviti velike posljedice. Kao što ste rekli, djeca jesu onako fleksibilni, no međutim to može ostati ono kasnije u taj strah i taj nekako osjećaj mogu ostati kasnijoj dobi, tako da bolje proraditi na jedan dobar način s razumijevanjem gdje će djeca imati mogućnost participirati. Naravno, nećemo poticati da sad nekakve emocije koje možda ne postoje. Uvijek ćemo pitati djecu i da oni sami kroz igru, kroz priču, kroz crtež, kroz igru. Zato imamo tako nekakve radionice koje jesu ono samo kreativne, ali kroz te kreativne radionice u biti izvlačimo od djece ono najbolje. Da, da. Vjerujem da ćete se sa raznolikim slučajevima i stupnjem stresa i trauma susresti obitelji. Neko je može ostao bez svega, može nekome samo kuća koja će se moći obnoviti, moći će se vratiti. Sama ta situacija nekog potresa gdje mi ne možemo je tako utjecati. Ne znamo kad će doći iznena da je jedna takva situacija, ali kad je neko izgubio baš ono doslovce sve svoje uspomene, teško je to i prihvatiti s jedne strane, ali s druge strane si sretan da si ostao živ. Je tako. Koliko god je njima teško, bit će možda teško i vama, jer sa vašeg stanovišta vi to niste proživjeli, tako nećete se moći možda staviti na isti nivo shvaćanja takve jedne situacije. Kako ste se pripremili, to sam u stvari htjela pitati. Da, mi imamo inače superviziju sastanke sa drugim psiholozima i psihoterapeutima, tako da s te strane mi proradimo te neke naše situacije koje proživimo s obiteljima, jer imamo mi različite, pošto kod nas dolazi djeca s teškoćama u razvoju i obitelji, to su sve nekakve situacije gdje mi nismo to proživjeli i ne možemo se u potpunosti možda ono empatički posvetiti, jer nikad ne znaš kako je to ono što nama roditelji kažu najbolje je kad se oni međusobno razgovaraju, jer oni znaju da su oni jednostavno imaju sličnu situaciju. A mi smo ti terapeuti gdje smo kao nekakav spoj gdje ćemo mi zapravo pokušati razumjeti, no međutim i vidjeti i dati podršku, jer ipak riječ utjehe, podrška uvijek ono, jako puno znači i mogućnost da te neko sasluša tvoju priču. Znači, ta priča može biti ono traumatična i te emocije mogu izaći na vidjelo, no međutim uvijek onda postoji još neka priča koja može biti pozitivna iz te cijele, vidjeti što će nam dobro donijeti ova situacija ili kako se mi možemo dalje nositi s njom. Jer svako od nas imate snage svoje koje će se reorganizirati i dalje nastaviti život. Treba u stvari osnažiti se i fokusirati se s nekim ciljem za neku bližu budućnost kojeg ćemo ići. Tako da se s jedne strane te i misli možda sa nekog lošijeg stanja ipak malo preorijentiraju na druge. Kako ste se vi pripremili za bajkaonicu? Koje su to priče koje možda ste već sada pripremili? Jesu li to one klasične koje pričamo svakoga dana ili ipak možda neke i terapeutske? Evo, ja bih samo prvo htjela reći da Savez društva Naša djeca Hrvatske, naša krovna organizacija, je organiziralo isto jednu kao humanitarnu akciju Djeca djeci, u kojoj je pozvalo sva svoja osnovna društva Naša djeca diljem Hrvatske da naprave paketiće u kojima će se nalaziti školske potrepštine, igračke, robica, pisma djece djeci koje će se dalje slati u pogođena područja. Mi evo da pripremamo se najviše sa bajkaonicom. Bajkaonica je naš projekt koji provodimo uz Savez društva Naša djeca Hrvatske i Niveu već 6. godinu za redom. To imali smo sada zadnjih nekoliko tjedana prije nego što je bio potres i online sadržaj aktivnosti društva Naša djeca Opatija u kojima smo baš imali naše bajkaonice. Imamo u sklopu bajkaonice onda različite cikluse priča. Tu budu i priče o dječacima i djevojčicama koji su mijenjali svijet. Imamo i priče koje pomažu djeci. Sutra ćemo se i sljedećih nekoliko puta više fokusirati na neke te zabavne priče kako bi djeci ipak možda vratili osmijeh na lice i možda da zaborave tu neku situaciju. Onda je to Ana koja će odraditi ovaj drugi dio svoj.
njima. Je li to onda i predviđeno samo za tu djecu s tog područja ili će biti uključena i naša djeca koja vam inače dolaze? Brojka nam je 10 djece koju možemo primiti. Za sad imamo prijavljeno 6 djece. 10 je radi epidemioloških mjera kojih se moramo pridržavati. Mislim sam jednostavno, znam da je sama tema, dakle, podrška djeci iz područja pogođenim potresima, međutim, ipak djeca djecu najbolje razumiju. Tako pa je. Možda ako se uključuju neke aktivnosti koje inače provodite, možda evo to, cijeli taj proces bude jednostavniji i lakši. Tako, evo, mi ćemo imati sutra taj prvi susret pa ćemo vidjeti. Za sad imamo 2 djece isto koje se prijavilo baš s područja Opatije koji nisu jedni od članovi obitelji koji su pogođene potresom, nego djeca ne idu u vrtić pa će se doći malo isto poigrati, tako da da, to će biti super. Da je na taj način. Inače i naše Dječje gradsko vijeće 12. saziv je snimalo i pisalo poruke podrške djeci koje smo zatim slali isto u društvo Naša djeca Sisak i Petrinju. Uh-huh. Da isto potaknemo i komunikaciju i da vide da su svi uz njih, pogotovo djeca. Djeci to puno znači kad vide da su njihovi vršnjaci uz njih. Prilika je reći, dakle, imamo s jedne strane onu COVID situaciju koja nam traje i traje. Sad ovi potresi, kako se u biti ili s kojim možda i problemima ili s pitanjima vam se javljaju u društvu Naša djeca Opatija kada govorimo o nekakvoj pomoći, s kojim pitanjima, u kakvom su stanju kad govorimo i o mentalnom zdravlju? Pa sigurno, znači, taj nekakav kontakt koji ostvarujemo sa roditeljima i sa djecom je sada više online, a imamo individualne susrete sa djecom s teškoćama u razvoju, imamo i također u malim grupama sa Dječjim gradskim vijećem, ali sigurno da su djeca i ono što saznajemo i ono s čime nam se roditelji obraćaju je da žele stvarno, ono, već su stvarno zasićeni s ovom situacijom i naravno tu je isto jedna, imali smo dosta tih Zoom sastanaka, Zoom predavanja, susreta s roditeljima. Ali ništa ne može zamijeniti jedan zagrljaj, jednu toplu riječ ono, u oči u oči sa svojim prijateljima s kojima su se evo, već odavno recimo i rastali pa se nisu dugo vidjeli, svima to već fali. Kao društvo smo već nekako malo to fali. Pogubljeni, bi rekla. Da, i nekako ono, taj online je nekim roditeljima i teško pada, tako da ono, u svakom slučaju je potreban i ono, neki puta nazvati roditelje i razgovarati s njima, jer nisu svi niti online obučeni, niti žele to koristiti, te alate. A kažem, ono, podrška je u svakom slučaju jako potrebna i pruža se sa svih strana i u svim mogućim aktivnostima koje mi pružamo, trudimo se znači što više ublažiti te nekakve posljedice svega. Evo, s obzirom da sam rekla da ste studentica predškolskog odgoja, vjerujem da je ovo dobra jedna i praksa u stvari gdje ono možete vidjeti što će vam dobro doći evo kroz nekakvu vašu kasniji odabir, recimo. Evo. Ja već dugo godina volontiram, inače i vodim Dječje gradsko vijeće i sada smo Ana i ja položile za program Rastimo zajedno, podrška roditeljima najmlađe djece. Pomažem i s kolibrićima, znači djeci s teškoćama. Tako da evo, je puno toga imamo. Međutim, da nam je bilo teško je zamijeniti upravo to igru, likovnu radionicu, sve ono što možemo i što inače radimo svaki tjedan s djecom. Da. Možemo li najaviti evo, što ste u biti planirali s obzirom na ovu situaciju, kako ćete odvijati programe u ovoj godini, što je u biti planirano i što se nadate da će se evo, moći realizirati? Evo, mi smo imali pred 3 tjedna drugi NEF susret Hrvatske, znači susret Nacionalnog Eurochild foruma Hrvatske, gdje su članovi u biti u prvom sazivu. To je inače forum u kojem su predstavnici dječjih gradskih vijeća i dječjih foruma. I oni na nacionalnoj, lokalnoj i europskoj razini predstavljaju rad. I izdali su svoju prvu knjižicu, tako da smo fokusirani na rad našeg NEF-a Hrvatske, fokusirani smo na rad našeg Dječjeg gradskog vijeća. Uskoro bi nam trebali biti izbori za novi saziv. Trenutno u sklopu programa Klikni sudjeluj u svojoj zajednici zajedno sa vijećnicima 12. saziva izrađujemo didaktičke materijale o našem liburnijskom kraju koji će kasnije biti dostupni isto na našim stranicama.
Organiziramo svaki tjedan podršku roditeljima uz nekakve Zoom sastanke. Svaki dan šaljemo različite sadržaje koje bi roditelji s djecom kod kuće mogli održati. Eto, trudimo se što prije vratiti u normalu i da i djeca nas ne zaborave. Da. Nisam pitala, odnosno nismo rekli, koju području u stvari obuhvaćate? Jeste u Opatiji, ali s kojeg područja vam se javljaju? Pa javljaju nam se od svuda, većinom, znači Lovran, Opatija, Matulji, Kastav, Viškovo. Imamo jako puno u biti djece, pogotovo korisnika Kolibrića, radionice i igronice za djecu s teškoćama. Imamo taj program Kolibrići na kvadrat kojeg uz financijsku podršku Ministarstva rada, socijalne skrbi, mirovinskog sustava i obitelji, oni putem tog programa obuhvaćamo djecu s područja Liburnijskog područja ili Riječkog prstena, djecu s teškoćama u razvoju i obitelji. Tako da znači, imamo i šire područje koje obuhvaćamo. Osim Opatije, Lovrana. Osim tih igraonica, koliko im vi možete u stvari pomoći ili kakve savjete mogu dobiti kod vas? Mogu, znači imaju individualnu podršku, senzornu integraciju, imamo znači, kreativne radionice koje isto spadaju pod tu nekakvu senzornu integraciju gdje oni izrađuju senzorne alate zajedno sa roditeljima. Znači, to je isto bilo putem online aplikacija moguće ostvariti, a ovi individualni susreti su baš rehabilitacijski, senzorna integracija i psihosocijalna podrška. Za sad ne možemo održavati znači, krupne baš susrete sa djecom. Iz već poznatih razloga. Da. Nažalost. Nalazite se dakle, na Volovskom. Kraj nove sportske dvorane, da. Tako da oni koji vas možda žele potražiti da znaju, ali i vaša web stranica ima jako puno podataka gdje mogu više doznati o vama ako za sada nisu imali potrebe da vam se obraćaju, da vide što u stvari nudite i što bi se moglo tamo potražiti. Radi se itekako na dakle, dječjim pravima, na poštivanju dječjih prava, participaciji. Spomenuli ste i vijeće, tako da uistinu ste puno toga pokrenuli, napravili i eto, sad treba samo nekako ovu situaciju prilagoditi svojim aktivnostima, odnosno aktivnosti prilagoditi situaciji i pokušati evo, da svi nekako ipak idemo dalje. S kojim porukama bi evo možda mogli završiti razgovor? Ja bih samo htjela, pročitati pismo Društva naše djeca Sisak. Evo što su nam oni poslali. Znači, Društvo naše djeca Sisak ima u vlasništvu objekt koji je od 1955. godine u statusu dječjeg odmarališta. I s obzirom na novo nastale okolnosti, postoji potreba smještaja djece do uređenja njihovih domova u Petrinji. A s obzirom da je objekt u vlasništvu udruge, zahtijeva veliku obnovu. Moglo bi biti u tom objektu smješteno 4 do 5 obitelji s djecom i Društvo naša djeca Sisak u biti poziva na svaku pomoć. Svaka pomoć je dobrodošla. Omišalj kao grad pruža velike mogućnosti rehabilitacije djece s obzirom na traumatska iskustva koja su djeca proživjela. Jer ima i školu, ima i vrtić i djeca bi bila na sigurnom smještaju. Mi ćemo, u biti oni traže znači, volontere, traže pomoć građevinskih izvođača, građevinskog materijala. I evo, zamolili su ako možemo to spomenuti. Možete posjetiti onda njihovu Facebook stranicu Društvo naša djeca Sisak ili im se javiti na broj 098-970-6470. Mi dalje ćemo skupljati likovne potrepštine, školski pribor u našim prostorijama. Trenutno skupljamo za Hrvatsku Kostajnicu gdje je vrtić i škola u razrušenom stanju te 70 vrtićara i 130 đaka u biti ostalo bez škole i vrtića. Što se može donijeti, što je poželjno, što se traži? Traže se likovne potrepštine, znači za održavanje likovnih radionica, školski pribor, dječje igračke. Znači sve vrste sve. Nema. Tako je, da, sve. Kada se može donijeti, da ponovimo? Od 9 do 17 sati u našu udrugu, od ponedjeljka do petka. Zato dobro da smo rekli gdje ste. Želite li još evo, možda nešto reći za kraj? Evo, pozivam svih da se uključe i da potraže podršku ukoliko je potrebna. Evo, tu smo.
Mi smo ovdje za sve potrebe informiranja javnosti o vašim aktivnostima. Drago mi da ste pročitali ovo pismo i da smo pozvali sve one koji mogu i žele da dođu do vas i da doniraju materijale za izvođenje likovnih aktivnosti, ali i za izvođenje nastave. S obzirom da smo rekli da su mnogi ostali bez ičega, dakle svojih bilježnica, dragih pernica, gumica, sve to dobro dođe sada da im se ipak malo nekako olakša taj nastavak obrazovanja, ali i ovog dijela rada u predškolskim ustanovama. Do našeg idućeg susreta vam želim sve najbolje i da provedete ono što ste zamislili i da ovi susreti koje budete imali prođu u najboljem redu. Hvala. Mi ćemo u nastavku emisije pogledati kako napreduje dječja kuća u Rijeci. Naime, znate da je EPK Rijeka 2020 jedan od većih projekata upravo imala izgradnju dječje kuće. Pandemija koronavirusa usporila je radove na dječjoj kući, no sve je bliži dan kada će dječja kuća, jedinstvena takva institucija u Hrvatskoj, otvoriti svoja vrata. Trenutno stanje je sljedeće. Svi vanjski i unutarnji građevinski radovi su gotovi, instalirana je sva audio-video oprema, stigao je potreban namještaj. Predstoji unutrašnje dekoriranje te vanjski okolni radovi. Za koje je potrebno zapravo napraviti spoj od Krešimirove do same kuće, s obzirom da je ona trenutno onako kao neki otok usred gradilišta i kako sad stvari stoje, to bi moglo biti negdje u drugoj polovici drugog mjeseca. Dječja kuća imat će svoju knjižnicu, kinodvoranu, pozornicu za predstave, opremu za snimanje te niz zanimljivih prostorija i sadržaja namijenjenih djeci, ali i njihovim roditeljima. No zbog pandemije koronavirusa nakon otvorenja neće se moći koristiti svi sadržaji. S obzirom da nikakve dječje radionice trenutno nisu dozvoljene, u novo otvorenoj dječjoj kući eventualno će odmah moći profunkcionirati stribor, dječji odjel gradske knjižnice i povremeno kinodvorana, ali ajde budimo optimisti, možda ovo ipak stane u sljedećih mjesec, dva, pa da otvorimo dječju kuću u punoj funkcionalnosti. Paralelno sa završnim uređenjem dječje kuće intenzivno traju radovi na javnoj površini na unutrašnjem trgu kompleksa Benčić. Čini mi se negdje do proljeća, do četvrtog mjeseca, zapravo bi iznenađujuće brzo mogao biti gotov taj dio projekta, zato što više nema ovih kompliciranih zahvata u samom podzemlju infrastrukture. Zapravo se radi o uređenju partera na kojem će biti puno zelenih površina koje u principu nije teško realizirati. Mislim da ćemo svi biti iznenađeni jer dugo čekamo, dugo je raskopano, drugo je blatnjavo. Ljudi se često pitaju šta se uopće tamo dešava, ali mislim da za jedno tri mjeseca će svima biti jasno. Za tri mjeseca Riječani će tako dobiti i novi art kvart, no dio radova se nastavlja na gradskoj knjižnici, čije se otvorenje očekuje početkom sljedeće godine. Zapravo sa knjižnicom se desilo isto što i sa dječjom kućom. Prvo, uklanjanje svega onog unutra osim vanjskih zidova. To smo uspješno napravili, kuća je ostala za sad cijela. Sada je započelo izgradnje novih temelja, znači radi se o 200-tinjak betonskih stupova koji učvršćuju cijelu zgradu i negdje kroz 15 dana zapravo kuća će napokon početi rast iznutra. Više nećemo pokazivati na tim slikama samo rušenje nego i građenje. Onda će zapravo biti jasnije koliko će biti impresivna nova gradska knjižnica i veselim se tome. Dakle, knjižnica Stribor seli na novu adresu čim to bude moguće. A s obzirom da su još uvijek školski praznici, pozivamo vas da posjetite Baltazar grad. A gdje se on nalazi? U Rijeci, u zgradi Muzeja moderne i suvremene umjetnosti. A za vas koji još ne znate gdje se taj muzej nalazi, onda vjerujem da ste primijetili u Krešimirovoj ulici onu crvenu zgradu koja onako, baš onako vrišti i zove vas da je posjetite. A Baltazar grad nudi uistinu zanimljive aktivnosti. Kako za male, tako i za velike. Živio jednom nadaleko čuveni izumitelj, zvao se profesor Baltazar, bavio se čudnim izumima. Ovim riječima 1967. godine počela je prva epizoda animirane serije Profesor Baltazar. Sa svojim maštovitim rješenjima ušao je u legendu, a 53 godine kasnije njegov lik i djelo inspirirali su izložbu 51.000 Baltazar grad u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti. Čime smo izuzetno zadovoljni, obzirom da se nalazimo se u takvom nekakvom vremenu kada nam je najvažnija briga zapravo ne toliko da nam dođe što više ljudi na izložbu, nego da nam ne dođe previše ljudi.
Interes za izložbu i dalje je veliki, ali zbog epidemiološke situacije nema organiziranih vođenja. Najveća izložba posvećena animiranom geniju profesoru Baltazaru, ali najveća izložba programskog pravca Dječja kuća EPK Rijeka 2020 predstavlja grad u kojem bi svatko želio živjeti. U Baltazaru, u tom animiranom serijalu, taj dobri profesor rješava probleme svojih sugrađana i rješava ih na potpuno nenasilan način. On promiče slobodu, toleranciju, različitost i upravo zbog toga bilo nam je bitno postaviti ovu izložbu. U izložbi jednako uživaju djeca i odrasli. Koji su bili djeca nekad i kojima je Baltazar označio njihovo djetinjstvo. Tako da oni svi reagiraju i jedni i drugi odlično. Mislim da se ovi stariji malo podjetinje i da se počnu malo ponašati kao djeca. Izložba je podijeljena na dijelove Svemir, more, rijeka i grad. Posebnu pažnju izaziva Baltazarov izumiteljski stroj kojeg je izradila umjetnica Lina Kovačević. No iako stroj plijeni pažnju, jedan drugi jestivi eksponat posjetiteljima je puno draži. Rekao bih da je najdraži point svima sladoled. Kušati sladoled iz ove starinske škrinje i uživati u čarolijama profesora Baltazara posjetitelji mogu svakog dana osim ponedjeljka sve do 23. siječnja. I neka posjete ovu izložbu jer, evo, nažalost, iako je Rijeka Baltazar grad, izložba 51.000 Baltazar grad je u Rijeci privremeno, ne stalno, tako da iskoristite to vrijeme. Dakle, još je malo vremena za posjetiti izložbu, pa iskoristite dakle upravo ove praznike da odete onako obiteljski malo posjetiti muzej. A mi ćemo u našoj rubrici Inkluzija danas, zahvaljujući udruzi Spirit i Denisu Pilepiću, koji je razgovarao s njim i montirao jedan prilog, upoznati Barbaru Vargić iz Veprinca. Pa ja sam jedno vrlo zanimljivo biće. Zapravo, ja mislim da smo svi ovdje došli kao učenici i učitelji. Tako da, ja sam istovremeno i učenik i učitelj. To je najbolja definicija čovjeka. Moram reći da je svaki drugačiji, ali je vrlo izazovno zato što nemam konkretno radno vrijeme, nego onako, to se rastegne zapravo na cijeli dan. Jer tu je od administrativnih poslova do slanja mailova, snimanja videa, određivanja radionica, pripreme za radionicu, tako da tu bude čak nekad i po 10 sati rada. Još da mogu. Znači, imam različite aktivnosti. Od priprema za poduke engleskog jezika do pripreme radionice, provođenje radionice, znači svašta nešto. Mogu reći da je razlika u tome što zapravo ustanove u koje morate kročiti da biste otvorili obrt nisu prilagođene. I onda, evo, konkretno u mom slučaju, obzirom da sam u invalidskim kolicima, ja sam morala opunomoćiti mamu da zapravo tu svu papirologiju odradi umjesto mene, a ja sam bila ta koja je davala uputstva iz auta, tako da je to me najveći izazov. I svojim klijentima uvijek pripremim i PowerPoint prezentacije. Eto ga. Tako da imaju podsjetnik na ono što radimo uvijek sa sobom, a i s većinom klijenata, naravno, kad oni to žele, ostanem u kontaktu. Znači, osim nekakve edukacije, oni dobiju konkretne alate kojima mogu promijeniti svoj život. Najvažnije je imati jasan cilj, jasnu viziju gdje želiš stići. Jer ako toga nemaš, raspršćeš se 10 puta, a i više 100 puta. I ta jasna vizija prema tome što ja želim postići, a to je sloboda u najvećem obliku koje ja mogu postići na svim životnim područjima, to me gura zapravo prema ostvarenju mojih planova i plus toga mora se jako dobro planirati.
Moraju ti misli, riječi i dijela biti zapravo usklađeni da ideš prema svom cilju. Znači, bila je situacija ono da su mi roditelji ostavili učenika, jel? I ono, a vi predajete engleski. Mislim, više je to bilo u smislu onom pozitivnom divljenja nego nešto da bi mogla negativno reći. Što znači raditi na sebi? To je jedno vrlo kompleksno pitanje. Znači, ući u sebe zapravo. I znači, raditi na tome da zapravo shvatiš da si jedno emotivno biće i mislim da tu najviše ulazi zapravo rad na emocijama. Ali nije to onaj rad da ti, ne znam, učiš šta su emocije, nego da to zapravo proživljavaš sve na vlastitoj koži. Tako da, kako se ja suočavam? Tako što sam prihvatila da su sve emocije zapravo dobre i da zapravo znam da kad nešto trebam otpustiti, da je zdravo pokazati i ljutnju i nekad i plakat ako treba, smijat se da pače i pokazati i veselje i sve, ali zapravo sve emocije sam prigrlila kao nekakav moj putokaz u životu. Znači, ja smatram da su emocije naša navigacija, naša glavna navigacija uz naše tijelo. Tako da, eto. Samopouzdanje se uči tako što se živi život, eto. I oslobađa se strah. Sve počinje od nas samih, pa tako se stječe i samopouzdanje. Drugi nam u tome mogu pomoći, ali oni nisu presudni za stjecanje samopouzdanja ili bilo koje druge vještine života. Filmovi kroz vestima pokazuju zapravo da se stvarno sve može, da granice jedino postoje u našim glavama. Jer stvari se, snovi se ostvaruju tako zapravo da se pokaže, da se može, da se to živi i da se radi, znači. A ti filmovi upravo pokazuju našu stvarnost i da svi zapravo imamo sposobnosti. Samo što su sposobnosti osoba s invaliditetom malo drugačije, ali dalje su sposobnosti. Treba ih razvijati i treba ih pokazati. To se upravo radi kroz ove filmove. Nekad se znalo gdje si da padnem, ali ako padnem, ustaću se. Kad kreneš raditi i ovako osobni razvoj, onda jedna radionica od sat vremena prođe kao 5 minuta. Život stavlja izazove, to ti je kao u igrici. Znači, cijeli život se može smatrati kao jednom igricom. I ako dođeš do neke prepreke, ako nisi mentalno jak i posložen sa sobom, vrlo lako ćeš past, nećeš proći nivo. Tako je i s ovom situacijom. Tako da meni ne sputava, jer ja sam se posložila. Bilo je nekakvih izazova u smislu promjene načina rada, jer sam ja planirala manje više sve uživo raditi. Ali samo sam se prebacila na online. I to je to. Život je jedna učionica, jedna igra koju se treba zapravo usuditi živjeti i zapravo ne bojati se, jer ta igra će kad tad prestati i treba uživati i igrati se. A ne sad celih tih, ne znam, 80 godina života provesti u strahu šta će biti. Svi mi imamo određene potencijale, kako god mali ili veliki oni bili, i treba ih iskoristiti tako što ćeš živjeti život najbolje što znaš. Šta radiš ako zapneš? Postiš 2 dana da vidiš što je to zapravo, zašto si zapeo, koji je razlog toga, i onda sjedneš sam sa sobom za stol i kažeš: ok, ova situacija me neće uči, jer sve nas neće uči, koliko god
se to nekad činilo da nije tako i onda kreneš dalje. Znači vidiš koji su tvoji potencijali u tom trenutku, koliko god, kažem, oni mali bili, postoje i kreneš dalje. Izuzetno mi je drago što sam pustila ovaj prilog u učionici. Toliko nam je Barbara Vardić iz Princa dala toliko pametnih životnih savjeta da je stvarno ono zastati malo i razmisliti o svim tim riječima koje smo upravo sada čuli. Ako niste stigli možda nešto i zapisati ili niste dobro možda sve pratili, možete nas gledati i na našem portalu. Već sutra će se dignuti emisija i onda evo, malo po malo i može zapisati ove pametne savjete i držati ih se barem tijekom ove godine i pokušati napraviti nešto od sebe. Ona je uspjela, evo, otvorila je svoj obrt i drži poduke iz engleskog, pa ako vam i to treba, svakako joj se možete javiti. A vi se nama možete javiti i biti uz nas sa svojim savjetima, sa svojim prilozima, nekakvim materijalom koji želite evo, podijeliti s nama i sa javnošću. Uvijek smo otvoreni i za te opcije. Do našeg idućeg susreta za 7 dana ja vam šaljem jedan srdačan pozdrav.